Mi Srbe ne mrzimo, nikada nismo, al kad su došli da nam uzmu dom, kad su zapalili naša polja i crkve, onda smo morali stati, ne iz mržnje nego iz ljubavi. Ljubavi prema zemlji, prema majci, prema djetetu, prema domovini Hrvatskoj. I kad je nebo planulo nad krajinu, kad je zrak mirisao na strah i čelik, tad su Hrvati ustali ne da gona, nego da vrate što je njihovo, da oslobode što je okovano. Snijegom šahovnice kroz gromove i bljesak rođena je Oluja, najčišća od svih bitaka, vođena srcem. Sve to nije to bila mržnja, to je bio zavjet krvi i časti, da će svaki kamen, svaka kuća, svaka suza majke opet biti slobodna. Generali nisu naredili osvetu, naredili su čast, da se sačuva život, da se izbjegne smrt gdje god može. Zato ta bitka i danas stoji na vojnim učilištima svijeta, kao primjer savršene strategije, Gdje se pobjeda mjeri srcem, a ne pepelom. I kad je sunce obasjalo Knin, kad se zastava zavijorila na tvrđavi, Hrvatska je zaplakala, ne od radosti nego od zahvalnosti. Oluja nije bila osveta, Oluja je bila povratak. Povratak doma, povratak dostojanstva, povratak slobode. Jer oni koji su stali pred vjetar, branili su pravo naroda da živi, govori i sanja svoje. i neka taj dan